Ali, kad kažeš lečenje ljudi odmah pomisle, znaš kao, pa nas već leče. Da. Nas već, mi imamo apoteke, imamo, eto, kažu nam ljudi, spasit će nas na televiziji reklame, samo treba da ih slušamo. Ali u čemu se zaista tu radi? To je potpuna, u suštini, neko bi rekao alternativa, ja bih rekao tradicija. Potpuna suprotnost onoga što predstavlja zapadna medicina. Da, mogli bi kazati tako. Jedna je stvar, znači, kad se kaže liječenje i isciljenje. Liječenje može se vršiti, evo, vi ste spomenuli tu lijekove, znači farmakološke pripravke s kojima se služi službena medicina ili alopatska medicina. Međutim, postoje razni vidovi liječenja i što se mene tiče, sve ih je Bog dao. Znači, bez Božje dozvole i dopuštanja i danja, niti jedna se ne bi mogla otjelotvoriti na zemlji. Isto tako i službena medicina koju ste vi sad spomenuli i kemija. Međutim, ja sam specijalist za energetsku medicinu i to je ono čime se ja bavim. Kad govorimo o liječenju, znači imamo fazu kad čovjeka tretiramo i pomognemo mu. Znači liječimo ga i što se događa? Dođe do poboljšanja zdravlja, dođe u većoj ili manjoj mjeri, međutim isciljenje je nešto sasvim drugo. Isciljenje podrazumijeva da se čovjek izliječi u svim njegovim tijelima, jer obično ljudi kad govorimo o liječenju smatraju liječenje fizičkog tijela, jer dijagnoze koje uspostavi službena medicina se upravo odnose na određene organe u ljudskom tijelu, funkcije, disfunkcije i šta je, to je, dobijemo dijagnozu. Međutim, isciljenje je puno kompleksnija situacija. Isciljenje, što bi značilo to? Biti cjelovit. Ne možeš biti cjelovit ako ti je zdravo fizičko tijelo, a bolesno ti je energetsko tijelo. Ili ako ti je opterećena duša sa nečim što stoji tamo i smetaju da se izrazi, da bude sretna, zadovoljna i vesela. Tako kad govorimo o isciljenju, tu treba shvatiti da isciljenje znači sretan, zdrav i veseo u svim tijelima ljudskim koje postoji.